kada je Alejandra Maggiore stigla kući, zatekla je nezamislivo. Njezin dom je opljačkan i razoren od strane razbojnika. Ne samo da su nestali božićni pokloni, već i putovnica, dokumenti i četverogodišnja ušteđevina. Činilo se kao najgora noćna mora. Lopovi su čak i ukrali njezinu ogrlicu koju je otac dao prije smrti. Ponekad kada nešto izgubimo, shvatimo šta je u stvari vrijedno. Alejandra, šokirana, slomljenog srca, preplašena, odlučila lopovima napisati pismo, te im pokloniti dio svog divnog uma. Ono što će im poručiti nije baš ono što očekujete od majki kojoj su sve oduzeli preko noći. Pogledajte njezinu inspirativnu priču u nastavku i kažite nam kako biste vi reagirali u istoj situaciji. Prije nego krenemo na video, zamolio bih vas da se prijavite na naš kanal i uključite zvonce kako bi dobili obavijest kada izbacim novi naredni video. Pa krenimo! Želim vam samo zahvaliti od srca. Hvala što ste mi odnijeli televizor, jer sada više razgovaram sa obitelji. Hvala što ste me podsjetili da materijalne stvari nisu vrijedne mojih suza, kao što je vrijedna sigurnost i prosperitet moje obitelji. Stvari su se mogle mnogo gore završiti. Hvala što ste me podsjetili koliko je važna podrška mojih prijatelja i obitelji. Cijelo vrijeme su mi stizale poruke, podrška i utjeha. Hvala što ste me podsjetili na vrijednost Božića, provođenje vremena sa voljenim osobama i magijom koja izvire iz moje djece. Dok sjedim i tresem se od straha, uspjela sam malom dječaku reći da su u stvari patuljci ukrali sve naše stvari i napravili nered. Znajući da on ne zna da sam mu ti rasturio dom, uključujući njegovu sobu, daje mi neki vid zadovoljstva. Nije mi jasno kako jedan odrasli čovjek može ukrasti dječakovu ušteđevinu koju je godinama čuvao, ali se nadam da će šta je novac potrošiti na dobre stvari i kupiti nešto svojoj djeci. Nadam se da imaš djecu te da će njihova lica biti nasmijana, iako lice mog dječaka neće biti nasmijano ovog Božića. Neki komadi nakita koji si muzeo pripadali su mom ocu koji je preminuo prije 6 godina i prije toga mi ih poklonio. Moj otac je bio zaista darežljiva i velikodušna osoba, a vi ste mi ovim činom slomili srce i oduzeli dio sjećanja na oca. Nadam se kada ih prodate da ćete donijeti komad sreće vama i vašoj obitelji, jer bi i moj tata tako želio. Ostavili ste nas bez ičega, osjećamo se slomljeni, uplašeni. Toliko godina smo radili kako bi stvorili naš dom, a vi ste nam za jednu noć oduzeli sve. Ali hvala vam što ste me posjetili, koliko volim svog muža i sina. Zajedno ćemo nas troje prebroditi ovo sve. Radujemo se Božiću, prvom u našoj novoj kući. Jesam li okej? Nisam. Oduzeli ste mi najvrednije materijalne stvari. Osjećam se slomljeno, uplašeno. Kad god čujem i najmanji zvuk, osjećam paniku i strah. Ne osjećam se sigurno više. Moj divni muž mi je najveća podrška i podržava me u ovim teškim trenucima. Njegov zagrljaj i zagrljaj dječaka je nešto što me podsjeća da materijalne stvari nisu bitne, već emocije koje primamo i dajemo. Emocije se skladište u našem umu i duši i one traju vječno, kao i mi. Podijelite ovu Alejandrinu poruku jer Božić nam pokazuje da je obitelj bitnija od materijalnih stvari. Ako vam se svidio video i naš rad, prijavite se na naš kanal. Te uključite zvonce kako bi dobili obavijest kada izbacim novi naredni video. Do narednog puta, sve najbolje. Preuzeto sa stranice www.noviživot.net.